Okay, zahvaljujem vam kao prvo svima što ste došli na našu preskonferenciju, a povod jesu kao prvo promjene u našem klubu koje smo već i najavljivali, ali i naravno predstavljanje naglasaka rada u ovom jesenskom zasjedanju. Iz kluba nam odlazi Vili Matula, te će ga prema prijašnjem dogovoru na polovici mandata zamijeniti Jelena Miloš, koja je danas ovdje s nama i koja će vam se danas i predstaviti. Međutim, prije toga želim zahvaliti u ime svih kolega i kolegica iz kluba Viliju na njegovom sjajnom dvogodišnjem mandatu, na njegovom izuzetno požrtvovnom angažmanu i na činjenici da se bez ikakvih zadrški hvata u koštac sa izuzetno kompleksnim temama i izuzetno kompleksnim zadacima unutar kluba, nikad se ne žaleći, pa ni onda kada su ti zadaci i teme bili izvan polja onog čime se on inače bavi i gdje je uvijek spremno uključivao i različite stručnjake i organizacije civilnog društva i konzultirao se da bi pripremio što bolje rasprave, što bolju argumentaciju i što bolje dokaze za neke naše politike koje smo u Saboru predstavljali. On je jednako tako, još više od svega toga, bio nevjerojatna podrška svima nama i kad ne bi bila njegova tema u sabornici, on bi ostao s nama i nekad do 4 ujutro držeći nam leđa i pomažući nam da izdržimo jako duge i jako teške dane. Hvala ti na tome, Vili, hvala ti na prijateljstvu, hvala ti na solidarnosti, hvala ti na kolegijalnosti koja zaista može biti primjer svim zastupnicima koji je to način na koji radimo i koji je to način na koji se međusobno podržavamo. Evo, Vili, još jednom hvala. Vilija će zamijeniti Jelena Miloš, koja je bila na druga na listi u drugoj izbornoj jedinici. I Jelena je stručnjakinja i dugogodišnja aktivistkinja u području rada i socijalnih politika. Također je i zastupnica u Skupštini grada Zagreba, a naročito je angažirana u Odboru za socijalnu skrb. Međutim, reći ću nešto malo o tome što će biti fokus rada Jelene Miloš u našem klubu i u Saboru. On će biti vezan na teme rada, iz polja rada i radničkih prava, socijalne politike i vanjske politike. Naime, Jelena je radila kao istraživačica i projektna koordinatorica u Europskoj sindikalnoj središnjici Unije Europa u Briselu, koja okuplja 7 miliona uslužnih radnika diljem Europe, te je dio globalne sindikalne središnjice Uni Global Union. Prethodno je radila kao programska savjetnica u Institutu za političku ekologiju, ali isto tako osnivačica je jedne od prvih nevladinih organizacija za promicanje radničkih prava Brida. Završila je master političkih znanosti na fakultetu Univerzite Libre de Bruxelles, a ujedno je i diplomirana profesorica francuskog te prevoditeljica engleskog jezika koju je završila na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Jelena ima izuzetno veliko iskustvo upravo u području sindikalnog pregovaranja, radničkih prava, zakonodavnog okvira za unapređenje prava radnika, ali isto tako dostojanstva rada, i to je ono što će između ostalog ona donijeti i kao novi fokus našeg rada u Saboru. Ali prije nego se Jelena sama predstavi, ja bih pozvala Vilija da nam kaže nekoliko riječi prije nego ode iz našeg kluba i najavljam da je Jelena. Evo, hvala. Hvala, Sandra. Dobro jutro svima. Što mogu reći na odlasku? Nakon 2 godine, vrlo neobično iskustvo za koje se nadam da će mi pomoći možda u nekoj od budućih kazališnih ili možda televizijskih uloga. U svakom slučaju, sasvim jedno drugačije iskustvo koje mi kada to gledamo ovako na televiziji i razmišljamo zašto političarima, ne možemo uopće zapravo zamisliti točno kako to izgleda biti u politici. Sada, prije svega želim dobrodošlicu i izvrstan mandat Jeleni, za koju sam potpuno siguran da je veliko, veliko osnaženje, veliko pojačanje. Nikako da stavim sad, ne znam, odnosu na kamere i da se vidimo. Čuli ste reference Jelenine. Nemam nikakve sumnje
da će ona sa svojim sposobnostima, sa svojom upornošću, predanošću, da će odraditi jedan važan i snažan mandat. I za kraj samo želim reći da prije 2 godine, kada je bila kampanja u toku, niti stručnjaci, niti ankete nisu nama u drugoj izbornoj jedinici davali baš ono nikakve šanse da uđemo uopće. I mi smo kao nekakav naš slogan uzeli drugačija druga i na kraju ljudi, građanke, građani, glasači dali su znak da žele da mi kao drugačija druga uđemo ovdje u parlament i tada je i dogovoreno. Ja sam svoju polovicu mandata prošao i Jelena, želim ti sve najbolje u ovom mandatu. Hvala Viliju i hvala kolegama stvarno na lijepim riječima i pozdravljam vas sve, hvala što ste došli danas. Vili i ja se znamo zapravo više od 10 godina. Prvi put ga se sjećamo, poznali smo se tijekom kampanje za Varšavsku ulicu i od tada surađujemo i u aktivizmu i u politici i stvarno je posvećena, predana osoba koja je sa žarom i stvarno sa žarom zbilja obavljala tu funkciju u Saboru i bit će mi teško zamijeniti Vilija, ali stvarno mogu, sve što sad mogu reći da ću stvarno dati sve od sebe. Znači, kao što su kolege rekle, dugo se bavim prije svega pitanjima rada, radničkih prava i socijalnom politikom i kroz policy rad i kroz aktivizam i moj fokus u Saboru bit će upravo na tim temama. Posljednje 2 godine u sindikatu sam naročito radila na rješavanju problema manjka radne snage koji postoji u brojnim državama EU, odnosno zadržavanja radnica i radnika na njihovim radnim mjestima kroz poboljšanje uvjeta rada, kroz različita zakonska rješenja, kroz kolektivno pregovaranje i naravno dijalog s poslodavcima. Rekla bih još da su nama u stranci radne i socijalne politike izrazito važne, jer smatramo da njima možemo odgovoriti na ključne probleme današnjice, kao što su trend starenja stanovništva, nesigurni i prekarni uvjeti rada, iseljavanje i velika stopa rizika od siromaštva. Zato, kao što sam rekla, neki od mojih fokusa će biti stvaranje kvalitetnih i dostojanstvenih radnih mjesta, naročito zelenih radnih mjesta, poticanje sigurnih oblika zapošljavanja, što zakonski naravno i što kroz, kao što sam već rekla, naše vrijednosti, a to je poticanje kolektivnog pregovaranja. I druga stvar, da ću se fokusirati zapravo na socijalne politike kako bismo adresirali kontinuirano rizike od siromaštva i kontinuirano uključivali nove potrebe i nove skupine korisnika koji su nedovoljno pokriveni sustavom i naravno na kraju i jačanje socijalnih usluga, naročito naravno i institucionalnih oblika pružanja usluga, ali i izvan institucionalnih oblika pružanja socijalnih usluga. Tako da evo, to je bio za početak neki moj fokus mog rada. Ono što mi je na kraju važno napomenuti da za mene politika oduvijek bila kolektivni poduhvat, iako sam sad zastupnica u Saboru, razumijem da je to naravno osobni mandat, ali želim raditi na način da uključimo sve sudionike zapravo u području rada i socijalne politike u ovaj proces, naročito stručnjake koji nam zapravo mogu pomoći u boljem oblikovanju socijalnih politika koje smatram izrazito važnim za sve. Tako da evo, to je neki moj način rada i u Saboru mogu reći samo da sam spremna puno raditi, puno učiti, naravno veselim se početku rada. Evo, hvala.